Pa evo, saznali smo u stvari preko sina. On je prvi došao na Alfu. Ja sam mislila da je to u biti samo za mladež, jer Alfa kao prvo slovo grčke abecede, ja sam mislila Alfa kao početak nekog tečaja za mlade. Međutim, on kad je došao prvi put, došao je oduševljen doma. I ja sam se ono zaintrigirala, zainteresiralo me i rekao pa ajde, idemo se raspitati, možemo i mi možda doći. Tako da smo drugi put onda odlučili ovoga i Doći u suprug i kontrolu. ja doći vidjeti hoćete li nas primiti. I ovoga, i stvarno, došli smo, vidjeli smo puno ljudi različitih dobi, tako da ovoga, evo, na taj način smo došli do Alfe, preko sina. Pa najviše me oduševila raznolikost ljudi koji su tamo bili prisutni, različitih gradova su ljudi došli i stvarno me je fasciniralo to što smo svi jako otvoreno razgovarali o vjeri, nešto što inače nisam mogao razgovarati sa ljudima iz svoje okoline. Tako da me recimo to zainteresiralo u ovoj dobi u kojoj jesam, neka pitanja u biti tražim odgovore na neka pitanja i po njegovoj priči sam saznala u biti da mogu na Alfi doći do nekih odgovora, tipa koja je moja svrha ovdje, kako postati bolja osoba. Recimo, mene je u biti jako zaintrigirala Alfa i mislim, čitav taj koncept mi se jako dopao zbog toga što je bila jako opuštena atmosfera i mislim, jako dobar koncept je napravljen da se ljudi jako ono upuste u startu, znači uz nekakav, ajmo reći, znači kavicu, priču, znači gdje se razgovaraš sa ljudima koje nisi prije poznavao, pa onda je naravno i ta zakuska, znači uvijek je bila nekakva klopa, što je isto jako zabavno. I onda recimo ide, ajmo reći, uvodno ko u nekakvom znači, koncertu, znači nakon toga bila je znači, uvodna glazba, znači što je bila znači kombinacija vjerske i svjetovne glazbe, da bi onda znači kombinacija bila znači video, interesantan video koji pogledaš i nakon toga diskusija o tom videu, znači na kraju ostaneš i sam da si poslije razmisliš o tome što si čuo i znači da usporediš znači svoja mišljenja i znači što je jako dobro. Znači, tu se dobro osjećaš jer nemaš uopće osjećaj da bi te neko osuđivao radi tvog mišljenja, jer naša mišljenja ne moraju se podudarati, jasna stvar. Tako da je bilo ovo jako lijepo iskustvo, da. Da, bili smo prihvaćeni. Da. Znači, odmah na prvo, znači, upoznaš se s ljudima, pružiti ruku, neki te zagrle, prihvatite, niko te ne osuđuje. Tako da smo baš osjećali tu neku dobrodošlicu i toplinu. Mene je Alfa osnažila. Jednostavno mi je dala kao neki smjer, neki putokaz kako nastaviti biti dobra osoba, kako biti dobra kršćanka. Tako da mi je dala neke alate kako primijeniti to što sam čula na Alfi, što sam saznala, primijeniti u svakodnevnom životu. To mi je bio i cilj. Evo, zašto sam ja došla na Alfi. Ja ću reći jednu stvar što možda nisam primjećivao prije. Ja možda sam možda zapostavio Bibliju. Recimo, meni je Biblija ostala u sjećanju kao djetetu, kao strip. I sad sam shvatio da bi bilo pametno ovim znači, godinama ponovo početi se znači, prisjećati znači, ti stvari i detaljnije malo posvetiti se Bibliji i pročitati. Recimo. To smo recimo diskutirali na Alfi i to me potaknulo da evo, krenem možda iz početka. Ljudi, nemojte oklijevati, bez obzira na vjeru, na rasu, na političko stajalište, orijentaciju, bilo koje vrste, dođite, naučit ćete nešto novo, družit ćete se u nekom neformalnom okruženju, nema krivih i točnih odgovora, znači možete slobodno reći svoje mišljenje i saznati puno, puno novih informacija i upoznati divne, divne ljude koji će vam biti prijatelji, a ja vjerujem dugo, dugo, dugo još. Na kraju bih htio pozvati sve mlade osobe također da se pridruže nama na Alfi. Upoznat ćete jako puno svojih kolega, svojih prijatelja, na kraju krajeva svojih braća i sestre u Kristu. Pa ja svakako pozivam i ohrabrujem znači, sve koji bi željeli probati. Znači, to je jedno novo iskustvo, steći ćete sigurno nove prijatelje, dobro ćete se osjećati kad završite tečaj. Evo, to je moje mišljenje.